rekao bih, fučka mi se živog. Ali dobro, idemo dalje. Laganini skener. Praktički amnestiramo interpelacijom eklatantno percepiranju sukobu interesa. Radna jutra od 8 sati. Laganini skener. Dobro jutro, ja sam Kornelije Hečimović, a ovo je Skener. Ako vam se svidjelo gledati onaj silni cirkus u Saboru prošli tjedan, slobodno možete kupiti zalihu kokica, zavaliti se u fotelju i pripremiti se na nove avanture naših zastupnika. Kako stvari stoje, ovog će tjedna SDP podnijeti interpelaciju na rad vlade i Ministarstva obrane. Na tapeti rasprave će dakako ponovno biti Damir Krstičević i avioni. Oporba planira tražiti njegovo razrješenje, odnosno ostavku. Nije tajna, o tome govore svi izvori bliski vrhu HDZ-a, kako je ministar Krstičević osoba koja ima par ozbiljnih problema. A. Nikako da shvati da je rat davno završio i kako on više nije vojnik, nego političar. B. Ne zna podnijeti kritiku, što je vjerojatno također ostavština njegovih ratnih dana kad se o njegovim odlukama nije raspravljalo. C. Vrlo je tankih živaca i sklon je burnim, da ne kažemo nešto drugo, reakcijama. Sjetimo se samo kako je kao uvrijeđeno dijete reagirao na predsjedničinu kritiku oko sudjelovanja vojske u gašenju požara. O bacanju igračaka po Saboru ne treba ni pričati. No Krstičevića ništa od tih mana neće maknuti s ministarske pozicije, jer mu Plenković i previše toga duguje. On je naime jedna od rijetkih, čvrstih premijerovih veza sa sve snažnijom i radikalnijom desnicom unutar HDZ-a. Isto tako, Krstičević je, to se nikako ne smije zaboraviti, bio nepokolebljivo uz Plenkovića kad je ovaj nakon Karamarka preuzimao vodstvo stranke, ali i onih nekoliko pokušaja rušenja njegove pozicije u previranjima oko Istanbulske konvencije i u par drugih situacija. Zbog svega toga, Plenković se neće lako odreći Krstičevića, iako bi s njegovom smjenom potpuno otupio i onako skoro pa sasvim bezopasnu oštricu oporbenih napada. Ruku na srce, Krstičević je zaista loš političar, s čijim odlaskom bi MORH samo ojačao, ali HDZ bi oslabio. A u ovim trenucima snaga stranke je Plenkoviću bitnija od snage vlade. Jasno je naime, kako smo to već nekoliko puta i podcrtali u Skeneru, da Plenkoviću veća opasnost prijeti iz redova HDZ-a nego od ovakve mlitave oporbe. Skener napisao Kornelije Hečimović. Fučka mi se. Laganini skener.